Ja sam Domagoj Lakoš, učenik sam drugog razreda Tehničke gimnazije na Elektrostrojarskoj školi Varaždin. Tehnička gimnazija nudi najbolje iz gimnazije i iz struke, zbog kvalitetne nastave općerazumnih predmeta te kvalitetne nastave strukovnih predmeta, sa laboratorijskim vježbama i obradom, na razini drugih tehničkih smjerova na Elektrostrojarskoj školi Varaždin. Tehnička gimnazija je također vrlo fleksibilan program, zato što se u drugoj godini biraju moduli ili iz mehatronike, elektrotehnike ili računalstva. Obrazovanje iz tih modula se nastavlja kroz sljedeće 3 godine, u kojima se dobivaju mnogi praktični predmeti koji služe u daljnjem obrazovanju. Također, u 3. godini se biraju dodatni izborni predmeti koji također proširuju fleksibilnost cijelog smjera. Oni omogućuju da se učenik, na primjer, upiše na netehnički fakultet, bilo filozofski, medicinski ili bilo što drugo. Ovaj smjer sam odabrala zato što smatram da će mi pružiti sva potrebna znanja za upis na neki tehnički fakultet. Najviše se bavim matematikom i fizikom, te sam sudjelovao na mnogim natjecanjima. Prošle sam godine sudjelovao na natjecanju iz matematike, te sam osvojio 1. mjesto na županijskom natjecanju i sudjelovao sam na državnom natjecanju. Ja sam Matija Parabić, učenik 2. razreda tehničke gimnazije. Ove godine odabran sam za projekt Comenius i bio sam u Turskoj. Za mene je to bilo jedno nezaboravno iskustvo, upoznao sam mnogo prijatelja iz drugih zemalja i upoznao sam se sa turskom kulturom. Uz natjecanja sudjelovao sam i u međunarodnim projektima, te sam posjetio Cipar gdje sam upoznao mnogo novih zanimljivih prijatelja i bilo mi je jako lijepo. Bog, ja sam Jakov, sudjelujem u 2 projekta, a to su Voda i ACES. U sklopu projekta ACES već sam bio u Makedoniji i tamo mi je bilo jako lijepo i upoznao sam mnogo novih prijatelja. Uz tehničke predmete jako volim književnost. Metz TV prima gimnazijalce, a u slobodno vrijeme snimamo filmove. Bog, ja sam David. Program tehničke gimnazije zadao sam zbog gimnazijskih predmeta koji me obogaćuju znanjem za fakultet koje mogu kombinirati sa strukovnim predmetima koji će mi trebati kasnije u životu. Bog, ja sam Marko i ja sam jedan od gimnazijalaca ove škole. Prije par dana bio sam natjecanju iz matematike i da, bio sam 13. A ja 3. Puno učimo, ali se super zabavljamo. Možda nismo najbolji razred, ali smo na najboljoj školi.